Posebno su ismijavali Nikolu, mršavog neuglednog dječaka, koji se nekoliko mjeseci ranije upisao u njihovu školu. Bio im je najčešća meta. Govorilo se još da ni ovdje neće dugo ostati, jer su ga ljudi kojima je dugovao popriličan novac izgleda već pronašli u njihovom novom domu, malom iznajmljenom stanu u najgorem dijelu grada odmah do željezare. Da je baš tad bila na samom početku veze sa Mikijem, najbogatijim, a kako je ona vjerovala i najljepšim dečkom u gradu. Život je bio pozornica u kojoj je ona bila glavni lik, sve dok se nije desilo nešto što nije mogla zaboraviti čitav svoj život. Družili su se tako nekih sat vremena kad se pored njih zaustavio kombi i iz njega izašla dva mladića. Cijeli grad je znao ko su Ruki i Ćelavi, a zadnjih dana svi su brujali o tome kako je taj zloglasni tandem ponovo izašao iz zatvora.